Gospodine Čuraj, u Hrvatskoj će nakon uvođenja eura nadležnost imati i Europska središnja banka. Plašite li se da će doći do masovnih uhićenja u Hrvatskoj, počevši od guvernera Vujčića, do pojedinih članova uprava banaka, koji koordinirano sudjeluju u kaznenim dijelima zelenaštva, kršeći uredbu GDPR Europske unije? Naime, banke prodaju potraživanja svojih klijenata bez njihovog znanja, a u ugovorima ne navode iznose za koje ih prodaju. To sudovi u Hrvatskoj protupravno priznaju kao vjerodostojne sudske dokaze, a ima čak slučajeva da sudovi kao sudske dokaze prihvaćaju ugovore sa zacrnjenim iznosima. To je neviđeno. Jer u Njemačkoj, Austriji ili Francuskoj za te se rabote završava u zatvoru. Što ste vi kao ministarstvo poduzeli u zaštiti hrvatskih građana i poštivanja zakona kao i uredbi Europske unije? I što poduzimate protiv divljanja lihvarskih agencija EOS Matrixa i B2 Kapitala? Izvolite odgovor. Dakle, što se tiče Hrvatske, mi smo poduzeli sve isto i poduzimamo kao i ostale članice Europske unije, tako da neke bojazni tu ne vidim. Naravno, što se tiče sudske prakse, ima i viših instanci, dakle, pa do i sve Europskog suda za ljudska prava. Ja očekujem da svi to, apsolutno kojima je neko pravo povrijeđeno, da to i koriste i dokazuju. Generalno gledano, što se tiče agencija za naplatu potraživanja, kao što sam i ranije rekao, to zahtjeva i rješenje koje nije nađeno na razini europskoj razini, nije to samo kod nas. Dakle, i tu sigurno se treba rješavati posebnim zakonom koji će urediti rad tih trgovačkih društava. Dakle, to nisu kreditne institucije, pa se ne može rješavati zakonom o kreditnim institucijama. Što se tiče obvezno pravnih odnosa, da se uopće ukinu mogućnosti prodaje potraživanja kao takve, to je stvar debate. Zašto je to tako? Vjerojatno zbog nekog moralnog hazarda i onda gdje bi se više ljude potaknulo da se zadužuju, jer onda imaju manju, odnosno veću neku osnovu da ih se neće na kraju utuživati i tražiti da vrati. Hvala vam. Pa će time poskupiti same cijene i drugima koji vraćaju. Hvala lijepa. Povreda Poslovnika, kolegica Vidović Krišto, izvolite. Povrijeđen je članak 238. jer vi neodgovaranjem i ovakvim maglovitim manipuliranjem zapravo vrijeđate ne samo zastupnike, nego i hrvatske građane, pogotovo one koji su žrtve ovakvog postupanja, a vašeg nepostupanja. Postoje zakoni, Zakon o zaštiti osobnih podataka i uredba GDPR Europske unije, a vi govorite da ih se treba donijeti. Dakle, vaše nečinjenje je ujedno i vaše sudjelovanje u ovim kriminalnim rabotama koje se događaju, a zbog čega trpe hrvatski građani. Kolegice Vidović Krišto, dobivate opomenu jer je ovo bila replika, ovo nije bila povreda Poslovnika, pa idemo dalje. Sada je na redu kolega Brumnić. Dragi gledatelji, hvaljen Isus, Bog, Isus, Krist, put, istine, život. Evo, stari sabor, čekamo se ovdje pauza, jel vikend, novi sabor, 9. mjesec, jel, 2024. 10. mjesec, pa onda malo iz arhive vadim nešto zanimljivo i malo da plasiramo kroz video, da još kažem. Stara priča koja traje, tu je Karolina Vidović Krišto. Uvijek je jasna, neke činjenice govorila i postavljala pitanje. I očekivala je odgovor neki, koji je trebao biti valjan odgovor, ali naravno uvijek neke krivine i šta će. Vladini dužnosnici, jel? Eto, HDZ je dalje na vlasti. Još 4 godine, da li je to dobro? Eto, procijenite vi sami. Katastrofa, ali tako kako je, vidite, stara priča koja traje u Hrvatskoj i dalje. Eto, vidite, zanimljive su te agencije, strane agencije za naplatu potraživanja, strane agencije, i to vam isto govori kad imate strane agencije za tako nešto. Novac, to je nešto bitno što se tiče države i ljudi u državi koji zarađuju novac i raspolažu novcem i gdje taj novac njihov mora ići. Kome ide, i to vam isto govori o snazi države, znači Hrvatska uopće nije jaka država, naravno vidi se to oko sebe, ali mora se reći. Kad ti dođu neke strane agencije i ti moraš njima neki svoj dug plaćati, kamate i ta katastrofa, ali tako kako je, znate, Bog će popraviti sve ako ga budemo stavili na prvo mjesto. Svi znate, ako ne, ako bude koji do sada, Bog na drugom mjestu, nažalost, Bog je na drugom mjestu većini ljudi u Hrvatskoj i zato je tako kako je. Pozdrav.